Od vremena kada na ove prostore dolaze slavenska plemena, prostor današnje Bosne i Hercegovine predstavlja tampon zonu između dvaju, a kasnije i više svjetova. Kristijanizacija tih naroda, koja se vršila iz dva najjača središta, Carigrada i Rima, dovela je do njihove različite orijentacije u kontekstu prihvaćanja tih centara kao svojih vjerskih žarišta. Naročito značajnim to postaje od trenutka velike schizme, odnosno od trenutka kada se kršćanski svijet definitivno i jasno dijeli na dva dijela. Zapadni katolički i istočni pravoslavni. U tim okolnostima relativno maleni bosansko-hercegovački prostor, daleko od umjetničkih središta, izvan glavnih umjetničkih tokova, ipak se našao na vjetrometini različitih interesa, a u konfesionalnom, kulturnom i umjetničkom pogledu pod snažnim ili manje snažnim utjecajem tih velikih umjetničkih izričaja, kršćanske kulture i istoka i zapada. Dolazak islama na taj prostor dalje usložnjava stanje u kulturnom i umjetničkom životu na takvom geopolitičkom položaju između svijeta. Od tog vremena tu se kršćanski međusobno razjedinjen svijet dodiruje sa svijetom islama, tada predvođena rastućom osmanlijskom silom. U tom srazu, unatoč neravnopravnosti odnosa u interakciji različitih tradicija, nastaju oblici koji otkrivaju neuništivu memoriju prostora. Nastaju oblici osmanlijskog graditeljstva i primijenjenih umjetnosti u kojima se prepoznaju starije lokalne tradicije, koje izvan figuralnosti neprimjerene islamu bivaju prihvaćene i preuzete, a kasnije se u oblicima kršćanske umjetnosti, poglavito pravoslavne, prepoznaju obilježja koja svjedoče dugotrajni dodir s drugom kulturom koja je postala toliko bliskom da se usvoji. U takvom melanžu najrazličitijih umjetničkih oblika, tradicija, memorija i noviteta, prostor Bosne i Hercegovine naoko trom i izvan svih tokova neaktualno, ne pravovremeno, nego sa zakašnjenjem prihvaća različite, ponekad nepovezive elemente. Dok sam to pisala, mislila sam kako to odgovara zahtjevu moga sudjelovanja u ovoj diskusiji. Međutim, shvatila sam da u kontekstu tekućeg umjetničkog stvaranja, ono što utječe na formiranje osobnosti, identiteta, kolektiva, ali i svakog pojedinca koji u njemu sudjeluje, nisu baš ti čisti primjeri pojedinih razdoblja, pojedinih stilova koje mi na našem prostoru nemamo u nekom velikom broju. Naš prostor je obilježen nečim što u najvećoj mjeri korespondira sa dobrim ostvarenjima narodne umjetnosti, zašto su u stvari najbolji primjeri Stećci. Stećci, ta jedinstvena, autohtona pojava našeg prostora, i mislim da možemo slobodno reći bosansko-hercegovački prinos sve ukupnoj povijesti umjetnosti, je li vrlo ozbiljan kandidat u ovom trenutku za upis na UNESCO listu svjetske baštine, primjer su upravo toga, jedne astiličnosti, jer se u Stećcima ne prepoznaje ni romanika, ni gotika, iako postoje elementi koji su preuzeti iz tih stilova. Prepoznat ćemo nekakve romaničke arkade ili gotičke rozete koje su preuzete doslovno, gotovo doslovno sa ostvarenja gotike i romanike u primorju, ili postoji također nekakav preuzeti bizantski ornament koji je na te prostore došao opet ne izravno, nego preko nekih rukopisnih knjiga, preko nekakvih najvjerojatnijih, manje kvalitetnih, ne najreprezentativnijih primjeraka bizantske umjetnosti, i tu se primila u onu kameno-rezačku djelatnost koja je na ovim prostorima autohtona sasvim sigurno od prapovijesti. Oblik Stećka podsjeća Snemenjaka kao najreprezentativnijih primjera, podsjeća na rimske sarkofage.
pamti. Međutim, apsolutno nije riječ o sarkofagu. Sarkofag je šuka i tijelo se stavlja u sarkofag dok je stečan kamen pun koji je izvana nekad nikako, nekad manje, nekad više, nekad odlično oblikovan i ukrašen reljefom i postavljenim grobom. Upravo takvi primjerci kojih je pun, jer nisu stejci jedini autohtoni prirod, na primjer i sudačke stolice, znači kamene stolice sa naslonima, sa osloncima za ruke koje također mogu biti ukrašene, ne moraju, mogu nositi natpise, jednako kao i stečici, ne moraju, prostiru se također čitavim teritorijem Hercegovine od Trebinja na istoku i jugu do Dubuškoga na zapad, Konica na sjeveru i one doista predstavljaju također jedan vrlo karakterističan i autohton oblik srednjovjekovnog čovjeka, umjetnosti srednjovjekovnog čovjeka koji je živio na ovom prostoru. I apsolutno ne znam, kao ni za stečice, kao ni za stečke, jesu li oni bili katolički ili su bili pravoslavni ili su vezani isključivo za crkvu bosansku kao još jedan specifičan oblik duhovnosti koji je postojao tu u srednjem vijeku. I to nije važno. To doista danas nije važno, jer svi ti oblici predstavljaju srednji vijek na ovim prostorima. Srednjovjekovnog čovjeka koji je nastanjivao ovaj prostor. I da bi kako sam u tom nekakvom svom sažetku napisala, stvari postale još složenije, situacija se ništa ne mijenja nikada dolaze u smanjenje. Ta dekorativna umjetnost preuzima opet oblike, jer samo se izbacuje figuracija, jer islam nije sklon figuralnom prikazivanju. Dekoracija manje više postaje zajednička svijet. Način zidanja je isti kod svih. Kada vidite zid ili nekakvu običnu stambenu kuću koja nije primjer reprezentativne stambene arhitekture begova ili nekakvih bogatih gradskih obitelji, vi nećete znati, nećete moći vidjeti razliku između one koja je građena u zapadnoj Hercegovini ili one koja je građena u istočnoj Hercegovini ili u nekom muslimanskom selu negdje u Hercegovini, govorim o Hercegovini jer je tu riječ o jednom posebnom podneblju koji obiluje kamenom, klimom koja je blaža, toplija i omogućava neke oblikovne karakteristike koje u Bosni gdje nema toliko kamena, ali ima drva, gdje su zime oštrije, nije moguće. Razlike su daleko veće između kuće hrvatskog seljaka, da tako kažem, u zapadnoj Hercegovini, hrvatskog seljaka u Slavoniji, nego između hrvatskog seljaka u zapadnoj Hercegovini i srpskog seljaka u istočnoj Hercegovini. I tu smo došli do nečega što je jako bitno. Znači, podneblje nosi sa sobom svoje. U svakom pogledu, pa tako i u pogledu nasljeđa i onog što mi u sebi nosimo kao nekakav kulturni krajolik koji nas formira, koji predstavlja dio nas i od kojega ne možemo pobjeći ni kada počnemo učiti umjetnost, kada počnemo sami stvarati, jer mi smo to što smo, između ostalog i to što smo nasljeđali.